Idemo još jedan. Treba nacrtati ovu elipsu. Elipsa je zadana jednadžbom x na kvadrat plus 4y na kvadrat jednako je 16. Kao i u prethodnom zadatku, ovakav zapis jednadžbe elipse prevedimo ovaj tu. Dakle, što ćemo napraviti? Podijelit ćemo sa 16, pa imamo x na kvadrat kroz 16 plus 4y na kvadrat kroz 16 jednako je 1. 16 podijeljeno sa 16 je 1. X na kvadrat kroz 16 plus y na kvadrat kroz 4 jednako 1. Odavde slijedi a na kvadrat je 16 i b na kvadrat je 4. Nakon korinovanja dobijemo a je 4 i b je 2. Crtamo, a je velika poluos, znači 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, ovdje je minus 4, ovdje je 4, ovdje je 1, 2, ovdje je 1, 2. I sad crtamo, spajamo ove točke i to je to. To je skica ove elipse, naravno ovo je samo skica ili moj krumpir, ali tak izgleda i pravo rješenje. To bi bilo to. Zadatak je vrlo jednostavan, ali nekima očito radi problem kad su tražili uputu kako se ovo rješava. Još puno zadataka na ovu temu, potražite naše web stranici u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka.